Bog svima. Ajmo malo o tražbinama stečajne mase. Za one koji ne znaju, stečaj se pokreće kad dužnik ne može više voditi svoju firmu uspješno, što znači da ne može svoje dugove podmiriti. Evo jedan plastičan primjer, imaš svoju trgovinu, nabavljaš recimo mješovitu robu, ne znam ja, šećer, mlijeko, kruh, i sad dobivaš kruh od Klare i ne možeš više Klari plaćati taj kruh jer nemaš dovoljno sredstava, to jest novaca. I šta sad napraviti? Klara će vjerojatno kao tvoj vjerovnik traži da se pokrene stečajni postupak. I što sad u tom slučaju napraviti? Ništa, tvoja imovina će se prodati da bi se namirila Klara i ostali vjerovnici. I zašto je to sad meni problematično? Zato što sam skužila šta su tražbine stečajne mase. A to su tražbine koje se prve namiruju. Znači prije nego što Klara dobije svoje pare, namirit će se stečajni upravitelj, odvjetnici koji rade u stečaju, sud pred kojim se provodi taj stečajni postupak i svi ostali koji dobivaju novce zato što se stečaj uopće vodi. Sad je meni pitanje, ako će se prvo svi oni namiriti, kako uopće Klara u tom slučaju može doći do svojih novaca? Najčešće nikako. Još tu imamo i dužnike koji svakako izvrdavaju taj zakon, pa onda osnuju i svoje druge firme sa malo drugčijim nazivom, a kažu da u ovoj više nema imovine. Kako su drugu firmu mogli osnovati, to niko ne zna. Ali, eto, sve po zakonu. Navodno. Meni je problematično to što u ovom slučaju znači dužnik se neće namiriti, a rješenje koje predlažem je da država podmiri te tražbine stečajne mase. Jer to je po meni jedino što može biti koliko toliko pravedno, jer ok, stečajni upravitelj isto je zaradio svoju plaću na tome. A kad bi to sve država podmirivala, ja mislim da naši stečajni postupci ne bi trajali po 30 godina, ko što na primjer se dogodilo s namom. I bilo bi državi u interesu da što prije te stečajne postupke uopće okonča. Znači, po meni bi to bila win-win situacija. Samo za napomenu, u svijetu se ti stečajni postupci obično riješe u jednom danu. Da, jednom danu, ne u 30 godina. Tako da, nadam se da će ovo nekome dati zamisliti. Pozdrav!